Evo malo plašica u prvo, hvala vam svima na vremenu, volje, energije koje ste odvojili ova zadnja 2-3 mjeseca na dvije lokacije, nije bilo lako, najviše mi platila žena, nadam se da su brakovi vaši živi, veze. Nisu. Svi slobodni. Hvala vam još jednom, evo podijelit ćemo sad medalje prvo, prozat ćemo sve ekipe, pa jedna za drugo. Znači, sudjelovali su Leo neki dečki, možete doći po medalju. Bravo, molo je
U pojedinačnim nagradama imali smo 4, strelac, asistent, golman i igrač. Najbolji strelac, najlakše je bilo za odredi, Dino Milonić. Sve mu daje oba, sve te pekare njemu daje. Najbolji asistent, uvjerljivo, 18 asistencija, Mario Samadžić, putam nasta. Najbolji golman, MNK Kobiljar, Silvio Matijević. I najbolji igrač, uvjerljivo je bio najviše puta izabran za igrača utakmice, a ako se voli na Euro 2020, možemo i mi ovdje. Jure Jukić. Ha ha ha!